U 18. stoljeću škotski izumitelj James Watt usavršio je parni stroj. Time je započela prva industrijska revolucija. U rudnicima poput ovog vađena je prijeko potrebna sirovina za novu industriju. Ugljen. Rudnici i tvornice bili su prepuni muškaraca, žena, ali čak i djece koji su radili i do 12 sati dnevno. Neki čak i više od toga, jer radnička prava kakva danas poznajemo i kakva uzimamo zdravo za gotovo, nisu postojala. Njih su postepenim sindikalnim organiziranjem izborili upravo ti radnici. Pravo na 8-satno radno vrijeme, plaćeno bolovanje, plaćeni godišnji odmor. Radnici su postepeno iz tame izašli na svjetlo. Svijet se od tada dobrano promijenio, a naša su društva ušla u već treću industrijsku revoluciju, digitalnu. I kao što je ona prva stvorila novu vrstu rada i radnika u tvornicama, digitalne su platforme između ostalog proizvele dostavljače na biciklu, skuteru ili romobilu. Jedan takav dostavljač je Matej, student povijesti na Filozofskom fakultetu. Uhvatili smo ga na pauzi između dostava. Za Volt, jednu od platformi za dostavu hrane, radi od prošlog ljeta. Pa jer mi je fleksibilno i s faksom i prekljeta sam. Htio da mi isplata bude svaka dva tjedna kak je tu u Voltu i to je to. Mislim, nije ni loši novci tu, mislim da je okej ovdje. Za svaku ko nema faks ili se želi baviti to, mislim da je skroz u redu posao. Matej je prihvatio jednu dostavu pa je ubrzo morao otići. No, usput nam je još rekao da ne radi izravno za Volt, nego za agregatora, tvrtku posrednika između platforme i radnika. Dodatno pojašnjenje pojma agregatora potražili smo na Pravnom fakultetu kod nastavnice Ive Bjelinski-Radić, koja trenutno piše doktorski rad upravo na temu rada preko digitalnih platformi. D.O. To su uglavnom neki mali D.O.ovi ili J.D.O.ovi koji zapošljavaju isključivo te platformske radnike i onda ih zapravo na neki način ustupaju platformi. Ali to nije zapravo regulirano. Taj odnos između platforme, agregatora i radnika nije reguliran, na način da vi sad možete jasno reći ko ima kakvu odgovornost. Tu platforma nema nikakvu formalnu odgovornost, jer ugovor o radu, ako je sklopljen, sklopljen je s agregatorom. Znači, on bi trebao biti taj koji uplaćuje i doprinose i odgovara za zaštitu na radu i tako dalje. U vrijeme dostave ručka pokušali smo loviti dostavljače da nam nešto kažu. Očito smo odabrali krivo vrijeme. Nitko nije imao vremena. Vrijeme je novac, rekao je jedan od njih. Za rad za digitalne platforme sve češće se koristi pojam gig ekonomija, a prema zadnjim podacima 28 milijuna ljudi u EU angažirano je na tom obliku rada. Mislim da sindikati, ovi već postojeći sindikati, osobito u Europi, a čak i kod nas, sve više shvaćaju da je to jedna skupina radnika koja je značajna i koju treba pokušati organizirati. Uvijek treba napomenuti da je teško organizirati platformske radnike, to su veliki problemi u smislu njihove disperziranosti. Dakle, to je radna snaga koja više nije na jednom mjestu rada kao prije u nekakvom radnom kolektivu gdje se onda i prirodno mogu okupljati i udruživati. Pri Savezu samostalnih sindikata odnedavno djeluje i Sindikat radnika digitalnih platformi. Sindikat su spontano osnovali radnici, vozači i dostavljači koji su shvatili da su nezaštićeni. Njihova glasnogovornica Iva Filipović, koja i sama vozi taksi i ima svoj obrt, kaže da se u zapadnim zemljama i pretpostavlja da ćete biti samozaposleni, a da je fenomen agregatora, tvrtke posrednika između radnika i platformi, specifičan za Hrvatsku i balkanske zemlje. Zato agregator ne jamči posao. On ne može svom radniku omogućiti posao. Agregator ovisi o platformi. Međutim, on je taj koji je ipak iz nekog ugovora o radu dužan svojim radnicima ispoštovati uvjete tog ugovora o radu i tu se upravo najčešće događa da radnici ostanu zakinuti za te uvjete ugovora o radu. Jako često se događa da njihovi doprinosi za zdravstveno i mirovinsko im nisu uplaćeni, unatoč tome što su radnicima uredno oduzeti ti novci od njihove zarade. Često se dogodi da i nema isplate novaca. A što se tiče platforma, radnicima je najveći problem što su nezaštićeni pred algoritmom i nekom samovoljom tih aplikacija. Kada naručite hranu ili taksi, možete dostavljaču ili vozaču ostaviti ocjenu. Isto tako možete i vidjeti kakvu ocjenu ima, no pravna stručnjakinja Bjelinski-Radić ne misli da je glavna svrha tih ocjena da klijentima olakšaju odabir dostavljača. Ocjene su tu na neki način kao element kojima su platforme delegirale klijentima, korisnicima da ocjenjuju kvalitetu njezinih radnika. Znači, platforma radi isto ono što radi poslodavac u uredu, samo prikuplja podatke od klijenata. Da li vi dobro radite svoj posao? Dakle, to je legitimno, ali
može sugerirati da ste vi ipak podređeni toj platformi. Ako vas neko ocjenjuje na način da vam nakon toga uvjetuje pristup poslu. Livija Hodak, vozačica je taksija i to joj je glavni izvor prihoda. Nakon godinu dana rada za posrednike odlučila je otvoriti vlastiti obrt, procedura koja je trajala mjesec dana. No sada je zadovoljna jer se kaže isplatilo. Kao glavnu prednost ističe što sama kreira svoje radno vrijeme, a kao glavnu manu skriveni algoritam koji upravlja aplikacijom. Može se desiti da ako vi odbijete, da vas onda isključe ili da vam, da jednostavno vam, daju vam nekakve lošije, ajmo reći, lošije vožnje, manje plaćene na lošijim mjestima. Znači, to je isto taj algoritam koji vi ne znate kako funkcionira. Jednostavno, ništa nije u vašim rukama. Znači, ne možete vi sad reći, evo, ja živim tu, na primjer, ja živim na Rudešu i ja želim samo vožnje oko tih restorana, taj radijus. Preko jednog bivšeg dostavljača pokušali smo pronaći još nekoga s kim bismo mogli porazgovarati o uvjetima rada. Poručili su da nitko od radnika nije zainteresiran za tako nešto zbog mogućeg državnog uplitanja u takve platforme, odnosno da im nije u interesu odati bilo što što bi im pogoršalo uvjete. Šta ako ću ja sada javno nešto reći protiv neke platforme? Da, ljudi se definitivno boje, ali mislim da nema razloga za to, jer mislim, nijednoj platformi nije u interesu potjerati svoje radnike, a isto tako mislim da je vrijeme da se ovdje malo radnici ustanu za svoja prava i suprotstave se svom poslodavcu bez straha, ali ponavljam, to je ponovo potrebna država koja će stvarno onda omogućiti tim radnicima zaštitu. Ali da, nažalost, ljudi se boje. Na razini Europske unije tek je u fazi prijedloga zakonodavstvo kojim bi se regulirao platformski rad, a time i radno-pravni status platformskih radnika. Bude li ono usvojeno, i Hrvatska će to morati implementirati u svoj zakon o radu. No, nastavnica Bilinski Radić kaže kako je sve to još uvijek u vrlo ranoj fazi i da je pitanje hoće li se uopće usvojiti.